Na 6. sjednici Županijske skupštine Koprivničko-križevačke županije bilo je zanimljivih tema dnevnog reda, a neke su pokrenule i burne rasprave skupštinara. Izvješće o radu župana za razdoblje od 9. lipnja do 31. prosinca pokrenulo je lavinu uvreda i predbacivanja, koja su se i odmakla od same teme te točke dnevnog reda. Imenovanje predstavnika Koprivničko-križevačke županije u nadzorni odbor Piškornice sanacijskog odlagališta također je bila jedna od točaka koja je rezultirala dužom raspravom. Županijski pročelnik Upravnog odjela za financije, proračun i javnu nabavu Darko Masnec predložen je kandidat oko kojeg se oporba nije složila. Župan Darko Koren smatra kako mjesto iz kojeg dolazi kandidat nije relevantan kriterij po kojem bi se birao predstavnik u nadzornom odboru. Nadzorni odbor ne nadzire skupštinu da bi bio u podređenom položaju pa nadzirao nekog koji je iznad njega. On nadzire upravu. A da li može? Može, jer je gospodin Štimac, dakle, isto član, odnosno predsjednik nadzornog odbora tvrtke majke već nekoliko godina, pa da za to postoji neka prepreka, vjerojatno bi neka tijela poput revizije ili neka druga to konstatirala, dakle može. Pročelnik Darko Masnec, unatoč protivljenju oporbe, izabran je u nadzorni odbor tvrtke kćeri. Klub SDP-a i Hrvatskih laburista na sjednici je iznio i inicijativu za osnivanje gospodarskog centra za promet voćem i povrćem. Iz redova skupštinara inicijativa nije prihvaćena, te je ocjenjena kao inicijativa sa isključivo političkim namjerama. Ta jedna inicijativa da se na bilo koji način poljoprivredni proizvođači udruže, zajedno nastupaju na tržištu, naravno da je takovog karaktera da ju svi podržavamo. Pa ko bi pametan bio protiv toga? Ko bi pametan bio protiv takvih nekih ideja, inicijativa? Na kraju krajeva i u našem predizbornom programu, kojeg se nadam ste čitali, također sadrži takvu jednu ideju o formiranju nekakva tri distributivno otkupna centra na prostorima naših gradova. Da li su to agroinkubatori? Dakle, postoji jedna ideja oko agroinkubatora, nešto slično ovim poduzetničkim inkubatorima. I to je za podržati, naravno. Nismo mi protiv toga. Na skupštini su izglasani i dobitnici javnih priznanja županije, koja će biti uručena na svečanoj sjednici u povodu Dana županije u travnju. U turističkoj ponudi Koprivničko-križevačke županije planirane su aktivnosti do 2020. godine koje bi trebale povezati cikloturizam sa gastronomskom ponudom. S tim ciljem predstavljene su županijske etikete vina kao i oznake Bed & Bike za objekte koji imaju smještaj i ugostiteljsku ponudu za cikloturiste te Bike Friendly oznake za objekte za potrebe cikloturista. Ministarstvo turizma i Hrvatska turistička zajednica zapravo su u sklopu jednog svog novog promišljenja i strategije razvoja hrvatskog turizma zamislile da na ovom kontinentalnom dijelu Hrvatske postoje, dakle, određeni potencijale za razvoj drugačijih vrsta turizma nego što je to onaj morski jadranski. Između ostalog je, dakle, prepoznata mogućnost značajnijeg korištenja terena za takozvani cikloturizam, dakle turizam koji se bazira na dolascima onih ljudi koji dolaze biciklima. Koprivničko-križevačka županija u tom smislu već je i otprije poznata i vrlo aktivna, angažirana u posljednjih 10 godina upravo u uspostavi tih biciklističkih staza i u njihovo označavanje, dakle značajna sredstva, vrijeme i trud je uložen u, dakle, tu jednu infrastrukturu i ovim, dakle, projektom kojeg gledamo kao nadogradnju namjeravamo to sve skupa još naravno i proširiti, formirati još jedan određen broj tih biciklističkih staza označenih normalno na način kako to propisuju pravila
i još više iskoristiti zapravo te potencijale koje ovaj prostor pruža. Županija je prošle godine realizirala dio infrastrukture nužan za razvoj cikloturizma, a pri kraju je izrada vidljivosti pružatelja usluga na 10 ruta koje su utvrđene novim planom razvoja cikloturizma. Web stranica će prikazati sadržaj za korisnike u odnosu na postojeće stanje. Postojeće stanje imali smo međunarodnu rutu Eurovelo 13 koja prolazi uz rijeku Dravu, gdje su turisti koji su se kretali iz pravca Austrije prema istoku zapravo prošli mimo naše županije. Ovaj projekat će sa jednom ulaznom tablom u 2018. koja će biti u Legradu i u Sesvetama zapravo pokazati što se sve ovdje nudi na 10 drugih ruta u svim sadržajima cjelokupne turističke ponude. U tom smislu imamo i web aplikaciju, a izradili smo i već kupili ove prometne znakove. Oni su interesantni zato što jedino naša županija ima ovaj QR kod. Slikanjem ovog koda moći će se vidjeti odmah prikaz na aplikaciji i sadržaj gdje se to cikloturista nalazi, što mu se nudi na putu i kuda on ide. Dakle, to je jedno od pametnih rješenja, a ono što sada slijedi do 16.3. je podnošenje prijave za nova sredstva pri Ministarstvu turizma, gdje ćemo mi nastaviti naš program tamo gdje smo stali. Dakle, imamo svoj plan razvoja, imamo svojih 16 smjera, unutar tih 16 smjera riješili smo ili smo zapravo isfinancirali dva projekta vidljivosti, web stranicu i aplikaciju, nabavili smo ove znakove kao i oznake za korisnike jednoobrazne, to su oznake dakle Bed & Bike i Bike Friendly, njih ćemo danas podijeliti, 80 korisnika za sad to ima. Ovim će se načinom usmjeriti turiste na domaće turističke ponude kojih u Podravini i Prigorju ne nedostaje. Počeli smo se baviti 2016. sa ovim vrstom posla jer smo uvidjeli da bi imamo potencijala na ovom našem području da se bavimo seoskim turizmom. Pogotovo smo na ruti, ovoj dravskoj ruti, biciklisti nam dolaze i sada i pokoji turisti koji su na proputovanju do Jadrana ostaju dan, dva, a nama je želja da još više proširimo i da nam ostanu barem po jedno 10 dana kod nas, jer nudimo i smještaj i nudimo i doručak. Ako potrebi, ako oni žele, mogu i dobiti i večeru, i ručak, i večeru. Imamo i svoje jezero, mogu pecati, mogu šetati prirodom. A da je dobra vinska kapljica garancija i kvalitetne turističke ponude već je dokazano. Upravo etikete županijskog vina potvrđuju kvalitetu enološke ponude. To je samo jedna inicijativa koja je već jednim dijelom viđena u Hrvatskoj i mislimo i druge vinarske regije su krenule s time. Mislimo da je to generalno dobro za promociju čitavog kraja, čitave Podravine kao regije, županije Koprivničko-križevačke, ali naravno samim time je dobro i za pojedinačno vinare, jer možemo na neki način zajedno nastupati na malo širem tržištu. Osim marketinga i naravno troškovi su nam u tom smislu niži. I vinari su zainteresirani za turiste na biciklima koji promiču zdrav način života, a s obzirom da se velik broj proizvođača vina okreće ekološkoj proizvodnji, sinergija biciklizma, gastronomije i vina odlična je kombinacija. Od 13. do 21. ožujka ženska futsal ekipa Srednje škole Koprivnica putuje na svjetsko školsko prvenstvo u futsalu u Izrael. Tim povodom primio ih je i župan Koprivničko-križevačke županije Darko Koren. Kažem, drago mi je da je iz ove županije ekipa koja će zastupati cijelu našu državu na jednom takvom natjecanju, i to ne baš blizu, nego daleko. Tako da vam ja evo čestitam na tim dosadašnjim rezultatima koji su zapravo doveli do te prilike koja vam se pruža da idete u Izrael i da tamo branite naše boje, a isto tako vam želim naravno da tamo ono se predstavite u dobrom izdanju i da pokušajte i tamo napraviti dobar rezultat. U grupi će snage odmjeriti s Belgijom, Brazilom i Italijom, s kojom igraju već 14. ožujka. Izuzetna nam je čast i zadovoljstvo što predstavljamo Republiku Hrvatsku na tako jednom velikom sportskom događaju i nadamo se da zapravo ćete svi biti uz nas, navijati. Trenerica ekipe je Ivana Gregurina, koja je zadovoljna djevojkama i trudom koji ulažu u pripreme. Ponosna sam na djevojke koje su u stvari izborile ovo svjetsko prvenstvo svojim plasmanom na državnom prvenstvu, no nažalost nam je došlo do jedne promjene
isto nedavno saznali smo da ne mogu nastupiti djevojke 99. godišta. Tako da napravili smo novu ekipu, uigravamo se isto kao i sa starom ekipom. Htjela bih evo spomenuti da neke učenice koje su isto tako dale svoj doprinos na državnom prvenstvu ne mogu nastupiti jer su u međuvremenu maturirale. Iako je zbog pravila prvenstva došlo do većih promjena u ekipi, djevojke se nadaju dobroj igri i uspješnom predstavljanju Hrvatske. Nadamo se što boljem plasmanu. Iako smo imali malih poteškoća, ja se nadam da ćemo ipak uspjeti. Htjela bih se zahvaliti na podršci i na svemu što su nam pružili svi sponzori i nadamo se da ćemo ih ostati bez riječi kad se vratimo iz Izraela. Kvalitetan rad sportskih ekipa Srednje škole Koprivnica potvrđuju već sada izborene završnice na državnom prvenstvu muške i ženske ekipe, pa odličnih sportskih rezultata ne nedostaje. A predstavnicama na svjetskom prvenstvu želimo odličnu igru i puno uspjeha. Pet kajkavskih županija, Koprivničko-križevačka, Međimurska, Varaždinska, Zagrebačka i Krapinsko-zagorska, sudjelovalo je na drugom po redu projektu Kajkavci u Lisinskom, koji je ujedno najveći takav projekt povezivanja, suradnje i promocije kontinentalne Hrvatske kroz zajednički nastup na izložbeno-prodajnom, turističko-gospodarskom, poljoprivredno-gastronomskom i kulturološkom području. Prije samog održavanja manifestacije, župan Darko Koren rekao nam je kako će se Koprivničko-križevačka županija predstaviti ove godine. 30 naših izlagača, poljoprivrednih proizvođača svih vrsta imat će prilike na štandovima u Lisinskom predstaviti svoje proizvode, usluge i svoje posebnosti, a isto tako na koncertu koji je upriličen naveče u dvorani Lisinski u kajkavskom duhu bit će 5 izvođača s prostora naše županije koje će nas, ja sam duboko uvjeren, predstaviti u najboljem izdanju. Tako da evo očekujemo, obzirom na to da smo prošle godine po prvi puta se tamo predstavili, da ćemo ove godine napraviti jedan značajan iskorak i trasirati tako jedan dobar temelj za neke buduće nastupe. Predstavljeni su turistički potencijali županije kao i najznačajnije turističke manifestacije. Ove godine posebno je stavljen naglasak na predstavljanje zaštićenih nematerijalnih kulturnih dobara, cimbula, bregovske pite, pogače zoreji, usmene predaje o picokima, ivanečkog veza i tradicijsko oslikavanje pisanica. Brend Podravine svakako je naivno slikarstvo, koje je imalo posebno mjesto u prezentaciji županije. Svaka županija na tom predstavljanju ističe nešto što je njezina posebnost, a ja mislim da nema nešto što je posebnije ovog prostora naše županije, posebice ovog podravskog dijela županije, od naive. Dakle, mi promoviramo naivu kao jedan brend ovog prostora, tako da je to naravno isto tako prigoda da najbolji mogući način se predstavimo upravo kroz naivnu umjetnost. Na večernjem koncertu najljepših kajkavskih popevki s područja županije nastupili su Udruga cimbalista Hrvatske, Đurđevčice, Cure iz centra, tamburaški sastav Pleteri i Ana Fortuna. Pisanice od srca projekt su koji je pokrenut upravo kako bi se oživjela naivna umjetnost, te njenom promocijom doprinijelo i turističkoj slici Koprivničko-križevačke županije. Već je 11 godina kako ovaj projekt živi i oslikavanjem pisanica velikih dimenzija promovira prvenstveno naivnu umjetnost, a onda i Podravinu i Prigorje diljem svijeta. Osnovna smisao zapravo od samog početka bila je promocija ovog našeg podravskog kraja, a isto tako i naive kao jednom od temeljnih brendova, ja bih rekao, ovog prostora Podravine. Svi znamo da je naivna umjetnost posebna vrsta slikarstva koja je nastala i čije je ishodište upravo ovdje u Hlebinama, blizu Koprivnice. Do prije 20 godina ona je zaista imala jedno značajno mjesto u kulturi i šire od granica Lijepe naše, no nekako se sve to skupa malo potrošilo i upravo smo prije 10 godina željeli vratiti taj stari sjaj našeg brenda naive i zamislili smo da kroz ovaj projekat pisanica od srca koje se postavljaju evo, u sve gradove Europe pa i šire od toga i na tlu Amerike, željeli smo dakle ponovo
probuditi interes za naivu kao jedan od naših posebnosti. Pisanice su obišle brojne zemlje, pa tako i gradove u kojima živi veliki broj Hrvata i kojima je susret s hrvatskom kulturom poseban osjećaj. Naravno da su autori ovih dijela posebno emotivno vezani za njih, ali ja moram priznati da sam ja, dakle, nakon sveg tog vremena se na jedan svoj osoban način vezao za tu naivu i za taj projekat i da sam zapravo promatrao koje osjećaje i emocije pobuđuju, dakle, te naše pisanice na svim tim mjestima gdje smo ih postavili, u maltene svim gradovima u Europi, svim, dakle, glavnim gradovima velikih država. A rekao sam, bili smo i u Americi sa tom pisanicom. Činjenica je da ona proizvodi jedan opći interes, dakle, ljudi koji su u njihovoj blizini, posebice, evo, vidio sam ljude iz dalekoistočnih zemalja, Japana, Koreje, Kine, kako im je to izuzetno zanimljivo, ali naravno da posebne emocije proizvode kod naših ljudi koji žive vani. Dakle, nema države u Europi ili Americi gdje nema Hrvata. Dakle, i to je zaista jedan poseban doživljaj kad se ti ljudi okupe na tim našim otvaranjima tih pisanica u mjestima gdje oni žive. I zaista ne treba žaliti truda da ustrajemo u tome, da evo širimo te neke spoznaje o tradiciji ovog prostora i na neki način evo uveseljavamo sve te naše ljude koji žive diljem svijeta. Pisanice oduševljavaju brojne turiste u gradovima gdje su postavljene, no osim stranaca, ovaj su projekt prepoznali i žitelji Koprivničko-križevačke županije i time osvijestili važnost njegovanja umjetnosti koja svoje korijene ima upravo u Podravini.